Dobro došli na YouTube kanal Astro Vojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astro Vojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno pretplatiti da vidite sve na Astro Vojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Poznati ruski pisac Lav Nikolajević Tolstoj o religiji je rekao: "Ne želim namjernu laž prenijeti kao istinu. Toliko smo se navikli na tu vjersku laž koja nas okružuje, da ni ne primjećujemo sav taj užas, glupost i okrutnost kojom je crkveno učenje puno. Mi ne primjećujemo, ali djeca primjećuju i njihove duše su tim učenjem nepopravljivo unakažene. Uostalom, moramo jasno shvatiti što radimo kada djecu obučavamo takozvanim Božim zakonom, kako bi se zgražali nad strašnim zločinom koji takvim školovanjem činimo. Prilazi vam čisto, nevino, nezabludjelo i još nezavedeno dijete, čovjek koji je proživio i posjeduje ili može posjedovati sva znanja dostupna čovječanstvu, i pita što je glavno čime se čovjek treba voditi u ovaj život. A što ćemo mu odgovoriti? Često niti ne odgovorimo, preduhitrimo njegova pitanja kako bi on već imao spreman interni odgovor kada se njegovo pitanje pojavi. Na ta pitanja odgovaramo grubo, nesuvislo, često samo glupo, a što je najvažnije, grubom židovskom legendom koju mu prenosimo, bilo u originalu, ili još gore, svojim riječima, kažemo mu, sugerirajući mu da je sveta istina, ono za što znamo da nije moglo biti, i što nam nema smisla, da je prije 6000 godina neko čudno, divlje stvorenje, koje mi zovemo Bog, mislilo stvoriti svijet, stvorio čovjeka, a taj čovjek je sagriješio, zli Bog je kaznio njega i sve nas za to, a onda je primio smrt svoga Sina za otkupljenje, i da je naš glavni posao umilostiviti tog Boga i spasiti sebe od patnje na koje nas je osudio. Mislimo da to nije ništa, i da je čak korisno za dijete, i sa zadovoljstvom slušamo kako ponavlja sve te strahote, ne shvaćajući taj strašni obrat, koji je nama nevidljiv, jer je duhovni, koji se događa u djetinja dusa. Dijete ima nejasnu i istinitu predodžbu o cilju života koji vidi u sreći koju ostvaruje komunikacijom punom ljubavi s ljudima. Umjesto toga, govore mu da je glavni cilj života hir samovoljnog Boga i da je osobni cilj svakog čovjeka spasiti se od kazne, mučenja, koje je taj Bog nametnuo svim ljudima. U svakom djetetu postoji spoznaja da su ljudske dužnosti vrlo složene i da su u moralnom području. Kažu mu, umjesto toga, da njegove dužnosti leže, prije svega, u slijepoj vjeri u molitve. Izgovaranje poznatih riječi u određeno vrijeme, dok se guta komad kruha s vinom, koji bi trebao predstavljati tijelo i krv Božju. Da ne govorimo o ikonama, čudima, nemoralnim biblijskim pričama, mi ih učimo kao obrasce ponašanja, isto kao i evanđelska čuda, a sve uz nemoralne vrijednosti, koje se pridodaju evanđelskoj priči. Ne mislimo, međutim, da je važno da je pričanje takozvanog Božjeg zakona djeci, što se događa među nama, najgori zločin koji se može zamisliti. Mučenja, ubojstva, silovanja djece nisu ništa u usporedbi s tim zločinom. I zato je apsolutna ravnodušnost djece prema vjerskim pitanjima i negiranje svih vjerskih oblika, bez ikakve zamjene nekim pozitivnim vjeronaukom, ipak neusporedivo bolja od židovsko-crkvenog učenja, čak i u njegovom najavšenijem obliku. Čini mi se da svaki čovjek, koji razumije punu važnost prenošenja lažnog učenja kao svete istine, ne može biti u nedoumici što bi trebao učiniti, čak i ako nema pozitivna vjerska uvjerenja koja bi prenio djetetu. Ako ja znam da je prijevara, onda djetetu, koje me naivno, vjerujući, pita, ni pod kojim uvjetima ne mogu reći da je prevara koju znam sveta istina. Najbolje bi bilo da mogu odgovoriti istinito na sva ona pitanja na koja crkva tako lažno odgovara. Ali ako to ne mogu, ipak ne moram prenijeti namjernu laž, kao istinu, pouzdano, znajući da držanje do istine može donijeti samo dobro.
Svaki pošten čovjek dobro zna za što živi. Neka to kaže djetetu ili mu to pokaže, pa će dobro postupiti i vjerojatno neće povrijediti dijete. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant sa 40 godina radnog iskustva u oblasti okultizma. Možete naručiti jednu od astroloških analiza koje on obavlja kao što su godišnji, ljubavni, bračni, poslovni, zdravstveni horoskop. Analiza sa interpretacijom je u pisanoj formi. Izrada horoskopa sa prognozama. Cena je 200 evra. Kontakt emailzivotin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astro Vojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.